tko vjeruje u Sina ima život vječni i ja ću ga uskrisiti u posljednji dan. U nadi ovog obećanja mislimo danas na sve pokojne i molimo za njih da uživaju u svjetlu Tvoga lica i vječnoj radosti. Pokoj vječni daruj im, Gospodine, i svjetlost vječna svjetlila njima, počivali u Tvome miru. Amen.